Gradski oci na prisilnom godišnjem odmoru. Radno kao da je zapravo i nije zadnji dan. Vlahušić traži ostavljanje izvan snage odluke o autotaksi prijevozu. Ured državne uprave odbio. Donosimo reakcije taksista. Nama je drago da se nešto pokrene u vezi autotaksi prijevoza, pogotovo da se raspiše natječaj, jer ovako više ne ide, jer ne znamo što ćemo ovo ljeto radi ako se pojavi na cesti preko 400 auta. Što Dubrovčani misle o ponovnom uvođenju obaveznog vojnog roka za muškarce, ali i žene? Ja ti nisam za rat. Nemamo rata. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Dolaskom povjerenice za grad Dubrovnik, gradonačelnik i zamjenici pošli su na svojevrstan godišnji odmor. Kako zamjenik gradonačelnika provodi vrijeme, to znajte u prilogu. Iako je Dubrovnik doživio ozbiljan politički potres, kao što vidite, situacija je mirna. Tako su po drugi put u novijoj povijesti gradonačelnik i zamjenici na prisilnom godišnjem odmoru, no samog odmora nema. Radno, kao da je zapravo i nije zadnji dan, obavio sam jutarnji trening, nakon toga sam se družio sa prijateljima i našim sugrađanima, sada sam trenutačno doma, igram se sa svojom djecom s kojom se nisam baš mogao puno igrati dok sam bio na samom mandatu, a to mi je nešto što mi pričinjava veliko zadovoljstvo. Iako dijela obaveza koje se nazivaju gradskim više nema, vrijeme je i dalje resurs koji ne treba rasipati. Pa kako su izbori vrlo brzo počinju, tako se i družim sa članstvom, pomalo na neki način pripremamo se za kampanju, ali ima vremena i za neke stvari za koje do sada nisam imao, čitam knjigu i kažem još jednom, družim se i sa svojom djecom, provodim više vremena i sa suprugom, s prijateljima i to je nešto sigurno što me čini zadovoljnim i veselim. Nekih navika se teško riješiti, poput obilaska gradskih projekata. To je nešto što kada ste predano radili ne može izaći iz vas nikako, tako da i svaki dan, i već danas, i naredni dana i u budućnosti ću obilaziti sve ono što smo dobro napravili, ali isto tako i one stvari koje ćemo, nadamo se, i u budućnosti moći imati priliku napraviti. U kratkoj političkoj karijeri ovo je drugi put kako je donedavni zamjenik na prisilnom godišnjem odmoru. Usporedba je neizbježna. Pa ne znam, i tada je bio na neki način pad proračuna, nakon toga sam opet bio tu, ali lijepo je kada ste radili u privatnoj kompaniji da na neki način i bez politike možete, znate da ste na neki način sposobni obavljati druge poslove, tako da ja ovo sve gledam kao jedan izazov, kao jednu više igru, a ne kao nešto životno pod mus što se mora dogoditi. A do izbora grad pod Srđem će zasigurno čuvati Sveti Vlaho. Unatoč traženju bivšeg gradonačelnika, posljednja izmjena odluke o autotaksi prijevozu ostaje na snazi. Uskoro se očekuje raspisivanje natječaja, a hoće li do toga doći ovisi o povjerenici i nadležnom upravnom odjelu. Na 26. sjednici gradskog vijeća odlučeno je kako ovlasti povjerenstva gradskog vijeća pripadaju upravnom odjelu za promet, a osim toga i da se u siječnju mora raspisati natječaj za obavljanje taksi djelatnosti. Andro Vlahušić 4. siječnja tražio da se takva odluka obustavi, no Ured državne uprave u Dubrovačko-neretvanskoj županiji takvu je molbu odbio. Za nas to znači, jednako kao što je značilo sve ovo vrijeme dok je bivši gradonačelnik tvrdio da je odluka nezakonita, da je donesena na nezakonit način, znači u principu da se natječaj treba provesti i podijeliti, odnosno izabrati one koji bi trebali dobiti dozvole za obavljanje autotaksi prijevoza. Nama je drago da se nešto pokrene u vezi autotaksi prijevoza, pogotovo da se raspiše natječaj, jer ovako više ne ide, jer ne znamo što ćemo ovo ljeto radi ako se pojavi na cesti preko 400 auta. Podsjetimo, sad već bivši gradonačelnik tražio da se odluka obustavi od primjene, jer je, kako kaže, primio dopis od Ministarstva prometa koje tvrdi da donesena odluka nije u skladu sa zakonom. Konkretno, radi se o dijelu odluke da se dozvole za obavljanje taksi djelatnosti u gradu Dubrovniku izdaje na osnovu jedne licence, jednom vozilu i jednom profesionalno osposobljenom vozaču. Imamo problem, dobijemo poticaj za zapošljavanje radnika, idemo ga zaposliti, a po odluci ga ne možete zaposliti. Ipak, ako se čini, odluka ostaje na snazi, što znači skoro raspisivanje natječaja. Natječaj kao natječaj je dobro napravljen. Bodovanje odgovara, mislim, niko nema ništa protiv toga natječaja, a donio bi nam da bi se napravio jedan red u autotaksi prijevozu na području grada Dubrovnika. Još jednom apeliram na povjerenicu, odnosno na sve one koji mogu utjecati na upravni odjel da odrade taj natječaj što prije, jer već su se počeli po stajalištima pojavljivati razno razni pojedinci koji obavljaju autotaksi prijevoz suprotno zakonskim propisima. Iz grada Dubrovnika nismo dobili odgovor na navedenu odluku Ureda državne uprave na čelu s predstojnikom Baldom Pušićem.
Na razini Hrvatske pokrenuto je pitanje o ponovnom uvođenju obveznog vojnog roka za muškarce, ali i za žene. Provjerili smo što Dubrovčani misle o toj ideji. Onaj tko je prošao rat teško bi ga ikome zaželio, ali vojna obuka trebala bi prenijeti samo osnovno znanje o oružju i vojnim strategijama, a ponajprije naučiti ljude disciplini, vojnim pravilima i zajedničkom djelovanju u kriznim situacijama. Pa po mom osobnom mišljenju to bi bila dobra stvar, ali uz striktno određena pravila. Znači, mi smo imali Hrvatsku vojsku koja je dobro funkcionirala do nekog doba kad se to razvodilo, pa se pravio priziv savjesti, pa to više nije lično ništa. Znači, mladim ljudima da, uz neku naknadu, obuka od nekih mjesec, dva dana. Pa ko ima priziv savjesti, istu obuku da prođe, ali bez oružja. Većina ljudi koje smo sreli ima slično mišljenje. Pa slušaj, bilo bi dobro s obzirom da je se godinama služilo, jeli, barem ono najosnovnije. Da. Zašto? A da se čuva zemlja. Pa možda bi moglo, ali ne znam, možda dva mjeseca, tri maksimalno. To je dobra stvar za naše mlade ljude. Pa ja mislim da je dobra, da svi imaju iskustvo u tome, ako ne daj Bože bude potrebe neke zatijem. Dobro, mislim da bi u nekom određenom roku bi. Trebalo bi bar tri mjeseca vrat vojni rok, jednostavno da neki ljudi koji sjede za kompjuterom i koji u životu nisu potrčali, da dobiju jednu i tjelesnu pripremu i tako dalje i da jednostavno dobiju osnove. Bilo je bolje da bude OPK. Da se vratim, ono, da se svi frizurice u stranu, a vidjeti kako su se za sva dica sada, nikako. Dobra stvar. Mislim da je dobra stvar. Zašto je dobra stvar? Pa da ljudi malo nauče disciplinu, mlađi ljudi. Pa ja bi se složio s kolegom da bi možda ga trebalo čak i vratiti. Dobra ideja. A zašto? Pa treba im to. Ja govorim, imam unučat veliku, ja ne bi željela da idu tamo, ja to ne bi vraćala. Ja ti nisam za rat, nemamo rata. Obavezni vojni rok za žene jedna je od opcija o kojoj se raspravlja. Za obavezno ne. Za žene ne bi. Ma mogli, kako? A za mene nije. E, to je već upitno, to ne znam šta bi rekao na te stvari. Žene bi ja stavio da mogu birat. Ma nešto žene, plus žene. Pa ako je demokracija, demokracija je. Pa ne bi za žene. Zašto ne? Bilo bi nama lakše služiti kad bi bile žene tu. Prema neslužbenim informacijama, pitanje obaveznog vojnog roka već ima odgovor, a on glasi da, i to tri tjedna do mjesec dana u ljetnom razdoblju. Ima dana kad je teže! Samo ljublje sve na sveže! Na odboru za vanjske poslove Europskog parlamenta istaknuto je kako samo ozbiljnim reformama jugoistok Europe može do članstva u Europskoj uniji. Tom prilikom zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica osvrnula se na izvješće Bosne i Hercegovine istaknuši kako je svaki unutarnji konsenzus potreban, ali uz jednakopravnost sva tri naroda. Naglasila je kako Hrvati još uvijek nemaju sva prava koja im pripadaju prema propisima, pa i prema samome Daytonu. Umjetnička galerija Dubrovnik nastavlja s bogatim i atraktivnim programom. U Dubrovnik stiže međunarodna izložba Ljubav u Damasku. Više informacija u kratkom bloku vijesti. Dubrovačka stranka uputila je apel povjerenici Nadi Medović u kojem zahtijevaju da se ne zaustave mjere za podizanje standarda građana poput kreditiranja studenata i novčanih dodataka na mirovine u razdoblju dok ona upravlja gradom. Iz Dustre smatraju kako se sredstva onima kojima je pomoć najpotrebnija nikako ne smiju uskratiti. O festi Svetog Vlaha i ove godine pisali su inozemni mediji. Tako je ususret 1045. proslavi objavljen napis u talijanskom magazinu za putovanja Belle Europa novinarke Gianne Testa. Komedija Marina Držića Skup igra ovaj tjedan 4. i 5. veljače na repertoaru kazališta Marina Držića u režiji Ivice Kunčevića. Nakon dvije javne generalne probe i tri izvedbe popunjene do zadnjeg mjesta, predstava će se ovaj mjesec zadržati također 17. i 18. veljače. Umjetnička galerija Dubrovnik nastavlja s bogatim i atraktivnim programom. U Dubrovnik stiže međunarodna izložba Ljubav u Damasku sirijskog umjetnika s privremenim boravištem u Moskvi Elaisa Ayuba. Biće otvoren u galeriji Dulčić Masle Politika u srijedu 1. veljače u 19. sati, a predstavit će slikarski opus umjetnika nastao u posljednje dvije godine. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju radio koji se sluša i gleda. Gost emisije Festanjuo Luko Šoletić. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.
Dubrovački simfonijski orkestar održat će koncert ususret blagdanu Svetoga Vlaha. Glazbenu poslasticu nadopunit će glasom i jedna gošća. Više u prilogu. Koncert pred festu organiziran je u suradnji s Austrijskim kulturnim forumom i Hrvatsko-austrijskim društvom Dubrovnik, a možete pogađati otkuda dolazi posebna gošća i sopranistica. It's the first time that I'm here. Ovo je prvi put da sam ovdje i stvarno je zapanjujuće za mene, posebna čast što sam dio ovog koncerta i vama važne feste Svetog Vlaha. Svetog Vlaha. Kao i mnogi umjetnici prije nje, vrlo brzo se uklopila u društvo dubrovačkih glazbenika. Actually, I have to say it's so. Zapravo moram reći kako je uvijek odlično raditi s glazbenicima. Ovdje su to maestro Faccini i Dubrovački simfonijski orkestar. Imali smo veoma, veoma dobre probe i koncert u nedjelju i nadamo se još jednom takvom. Jedan dio repertoara ostaće posebno zapamćen. Ove godine maestro Faccini me zamolio da otpjevam jedno posebno djelo Tome Restija, dubrovačkog skladatelja. Pretražili su arhive i izvukli note koje su me očarale jer su veoma stare i pisane rukom. Koncert će se održati sutra u katedrali s početkom u 20 sati pod dirigentskom palicom maestra Tomislava Faccinija, a uz austrijsku gošću kao solistica će nastupiti i naša violinistica Đana Kahriman. Učenici osnovne škole Mokošica na najbolji su mogući način pokazali svoje poštovanje prema zaštitniku grada Dubrovnika, Svetom Vlahu. Prvi dan trodnevlja u susret Svetom Vlahu započeo je misom koju predvodio Don Josip Barišić, župnik župe Svetog Nikole u Ćilipima. Čvrsti štap i sjeda brada, on je čuvar našeg grada. Promatra užurbana jata ptica i dubrovačke djece nasmijana lica. A zatim programom učenika osnovne škole Mokošica pod nazivom Učenici Svetom Vlahu. Mladi Matija Pjević nikoga u publici nije ostavio ravnodušnim. Malo sam se bojao da ne falim, ali mislim da je bilo dobro. Meni je mama pričala kako je ona tu pjesmu slušala za vrijeme Domovinskog rata, kako je ona vjerovala da će njih Sveti Vlah spasiti. Tako. I ne znam, meni to dirnulo, onda nam puno. Nisu zaostajali ni ostali učenici koji su pjesmom dokazali koliko im je značajan dubrovački parac. Pa puno nam znači, ipak nas on nas čuva, on je naš zaštitnik. Kako vam je bilo pripremati ovako nešto, je li bilo teško? Pa nije baš. Mi prije smo to radili, pa nije baš teško, navikli smo. Pravi spoj tradicije i mladosti bio je učenik četvrtog razreda Stjepan Gverović. Riječi kesu, nema straha, slavi fesu, Sveto Vlaha. Koliko ti je bilo teško naučiti cijelu recitaciju? Jesi je dugo učio? Pa nije mi bilo jako teško, učio sam je jedan do dva dana. Oduševljenje viđenim nije krio ni dubrovački biskup. Pa bilo je lijepo, zapravo uvijek je radost kad vidimo da naša tradicija nije nešto što predstavlja samo prošlost, nego da ona ima budućnost. Trodnevlje se nastavlja večeras i sutra i to priredbama ostalih osnovnih škola. I jedna obavijest iz ureda našeg programa. Naime, od sutra 1. veljače dnevnik Dubrovačke televizije neće se prevoditi na hrvatski znakovni jezik. Poštovani gledatelji, pratili ste dnevnik, ostanite i dalje uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!